Danas ćemo govoriti o biblijskom tekstu, odnosno o biblijskoj temi pred kojom bismo trebali da drčimo. Danas ćemo govoriti o riječima Božjim pred kojim bismo trebali da drčimo. Biblija nas uči da pred riječu Božjom treba da drčimo. Pred svakom riječu Božjom. Jer to je ispravan stav srca. To je ispravno shvaćanje Boga i njegove riječi. I to je ispravan stav štovatelja Boga. To je čovjek koji drče pred njegovom riječi. Evo šta nam kaže prorok Izaija u 66. poglavlju. Bog govori kroz proroka i kaže: ovako govori Jahve: nebesa su moje prijestolje, a zemlja podnožje nogama. Kakvu kuću da mi sagradite i gdje da bude mjesto mog prebivališta? Ta sve je moja ruka načinila i sve je moje riječe Jahvina. Ali na koga svoj pogled svraćam? Na siromaha i čovjeka duha ponizna koji od moje riječi drži. Od svake Božje riječi, pred svakom Božjom riječju trebamo drhtati. A posebno pred ovom koju ćemo danas gledati. Gospode, zahvaljujemo što si nam milostivi, što si nam dao priliku da se ovog jutra možemo okupiti oko Tvoje riječi. Možemo pristupiti Tebi, Gospode, tražiti Tvoju milost. Možemo pristupiti Tebi, Gospode, tražiti blagoslov, oproštenje, pouku, opomenu, ukor. Molimo, Gospode, govori danas našim srcima i uzvisi se i proslavi. Amen. Govorit ćemo o navođenju na grijeh. Dakle, kada ljudi jedni drugi navode na grijeh, postoji jedna riječ koja se u Bibliji koristi, a to je riječ sablazan. Ja vjerujem da mnogi ne razumiju ovu riječ kada čitaju Bibliju. Ima riječ sablast, ima riječ sablazan. Nije to isto. Jedno je sablast, drugo je sablazan. Evo, pročitat ćemo par tekstova iz Biblije i onda ćemo vidjeti šta nas Biblija uči o sablaznima. Kaže nam u Marku 9.42 do 50 ovako. Kaže: onomu naprotiv, tko bi sablaznio jednog od ovih najmanjih što vjeruju, daleko bi bolje bilo da s mlinskim kamenom o vratu bude bačen u more. Pa ako te ruka sablažnjava od sjecije, bolje ti je sakat ući u život nego s obje ruke otići u pakao u oganj neugasivi, gdje crv njihov ne umire i oganj se ne gasi. I ako te noga sablažnjava od sjecije, bolje ti je hromu ući u život nego s obje noge biti bačen u pakao, gdje crv njihov ne umire i oganj se ne gasi. I ako te oko sablažnjava, iskopaj ga. Bolje ti je jedno oko ući u kraljevstvo Božije nego s oba oka biti bačen u pakao, gdje crv njihov ne gine, niti se oganj ne gasi, niti se oganj gasi. Uistinu, ognjem će svaki od njih biti posoljen. Dobra je sol, ali ako sol postane neslana, čime ćete nju začiniti? Imajte sol u sebi, a mir među sobom. Isus u tekstu koji smo pročitali nekoliko puta prijeti paklom. To današnji propovjednici su zaboravili ljudima propovijedati. Danas se onaj koji govori o paklu smatra zaostalim i zatucanim čovjekom koji vjeruje u pakao. Međutim, Isus je stvoritelj neba i zemlji. On je Mesija. On je Bog u tijelu. I on govori o paklu. I on ljudima prijeti paklom. A ono što on kaže je istina. I ono što on kaže trebalo bismo ozbiljno shvatiti. Isus je više propovjedao o paklu nego što je propovjedao u raju. I to bismo trebali uzeti za ozbiljno. U Mateju 18.6 Isus nam govori ovako: a tko na grijeh navede jednog od ovih malenih što u me vjeruju, bolje bi mu bilo da mu objese o vrat mlinski kamen što ga okreće magare i da ga utope u dnu mora. Jao svijetu zbog sablazni. Istina, sablazni moraju doći, ali jao onomu po kome sablazan dolazi.
ako te na grijeh navodi tvoja ruka ili noga, odsjeci je i baci od sebe, jer ti je bolje hromu i kljasto ući u život nego da budeš s dvijema rukama ili s dvijema nogama bačen u ogan vječni. Ako te i tvoje oko navodi na grijeh, iskopaj ga i baci od sebe, jer ti je bolje s jednim okom ući u život nego da budeš sa dva oka bačen u pakao ognjeni. Dakle, ozbiljne riječi koje su pred nama. Riječi pred kojima bismo stvarno trebali da dršćemo i da se pitamo da li ovo Isus nama govori. Pa nama. Kome drugom? Nama. Danas je toliko pogrešno Bog predstavljen u umovima i srcima ljudi kroz moderne propovjedi i pouke i nazovi propovjedi, da su ljudi izgubili stvarnu sliku o Bogu. Ne vide kakav Bog uistinu jeste. Da je ljubav, da je milostiv, ali da je strašan. Kaže Biblija da je Bog oganj što proždire. I da pred njim trebamo drhtati. Takva je biblijska slika o Bogu. Cjelovita. Pa idemo sad pogledat o čemu to Isus govori. Kako se ne bismo našli u ovoj situaciji koja je opisana. Kako ne bismo bili s obje ruke i obje noge bačeni u pakao, oganj neugasivi, gdje crne umire i gdje se oganj ne gasi. Dakle, govorimo o navođenju na grijeh. Ako mi smo ti koji navodimo druge na grijeh, nama je osuda zagarantovana, a to je vječni pakao. Riječ koja se koristi, spomenuo sam već, jeste sablazan. Grčka riječ za sablazan je skandalon. Skandalon. Mi danas imamo u našem jeziku riječ skandal. I koristimo je da označimo neke strašne stvari ili neke strašne grijehe poznatih ljudi ili ličnosti. Dakle, riječ nas potječa na neke krupne stvari, krupne grijehe. Međutim, šta li Biblija misli kada koristi riječ sablazan? Ovo je vrlo važno da znamo, jer ja onome po kome sablazan dolazi. Riječ skandalon originalno je označavala dio zamke na koju se stavlja mamac. Znate, kad imate mišolovku pa stavite malo slanine, to je taj dio koji se zove skandalon. Ili čitava zamka, stupica. Glagol skandalico znači staviti zamku ili spoticalo na put. Dakle, kad nekom postavite zamku. Dakle, osnovno negativno značenje riječi je postaviti nekom zamku i navesti ga na grijeh, zavesti ga od Boga. Kada Novi Zavjet koristi riječ sablazan, ne koristi je samo u ovom smislu. Na primjer, Biblija nam govori da je Isus Krist za mnoge sablazan. Pjevali smo pjesmu na početku da je on stijena spasenja, a isto tako se zove stijena sablazni. Na primjer, u Mateju 15:10-14 piše ovako, kaže, tada dozove mnoštvo i reče, slušajte i razumite, ne onečišćuje čovjeka što ulazi u usta, nego što iz usta izlazi, to čovjeka onečišćuje. Tada pristupe k njemu učenici i kažu mu, znaš li da su se farizeji sablaznili kad su čuli tu riječ? On im odgovori, svaki nasad koji ne posadi Otac moj nebeski iskorijenit će se, pustite ih, slijepi su, vođe slijepaca, a ako slijepac slijepca vodi, obojica će u jamu pasti. Dakle, Isus je nešto poučavao i govorio, a ovi su se sablaznili. Ono što Isus Krist naučavao i ono djelo koje je učinio jeste mnogima na sablazan. Kaže nam u 1. Korinčanima 1.22.23 kaže, jer i Židovi znake ištu i Grci mudrost traže, a mi propovijedamo Krista raspetoga, Židovima sablazan, poganima ludost. Dakle, mi ne govorimo o toj vrsti sablazna. Kada se neko sablažnjava o Isusa Krista i njegovo djelo i njegovu nauku. Mi govorimo o nečem drugom. Mi govorimo o tome kako čovjek navodi drugog čovjeka
na grijeh, o toj vrsti sablazni govorimo. I postoje mnogi primjeri o Bibliji iz kojih možemo vidjeti ovaj problem. I u Starom i u Novom Zavjetu. Ja ću vam pročitati nekoliko tekstova iz Starog Zavjeta da vidimo kako su ljudi zavodili druge na grijeh. Kaže nam u Jeremiji 23, 14 do 15, kaže ovako. Ali u proroka Jeruzalemskih vidje strahote, prijeljub, prijevarne putove, jačaju ruke zločincima, te se nitko od zločina svojih ne obraća. Svi su mi oni kao Sodoma, a žitelji kao Gomora. I zato Jahve nad vojskama ovako govori o prorocima. Evo, nahranit ću ih pelinom i napojiti vodom zatrovanom, jer od proroka Jeruzalemskih potječe pokvara u svoj zemlji. Dakle, to su bili ljudi koji su tvrdili da govore od Boga, da govore riječ Božju, da su oni Božije sluge i Božiji glasnici. Međutim, oni su živjeli zlo i pokvareno, prijevarno i u preljubima. I kaže nam ovdje tekst da oni su pokvarili svu zemlju. Oni su živjeli tako grešno i ljudi su gledali na njih i rekli, aha, pa tako trebamo i mi da živimo. I onda je pokvara zarazila čitavu zemlju. U Sucima 8.27 piše o Gideonu, jednom od sudaca u Izraelu. Kaže, Gideon načini od toga efod i postave ga u svom gradu Ofri i sav Izrael udari za njim u nevjeru i bijaše to zamka Gideonu i njegovu domu. Dakle, čovjek je sagriješio. Međutim, drugi su se ugledali na njega i krenuli u grijeh za njim. To je sablazan. Sličan primjer imamo sa kraljom Jeroboamom. U prvoj kraljevima 14, 15 i 16 piše ovako. Kaže, Jahve će udariti Izraela te će se njihati kao trska u vodi. Iščupat će Izraela iz ove dobre zemlje koju je dao njihovim ocima i rasijat će ih s onu stranu rijeke jer su načinili sebi ašere koje srde Jahvu. I odbacit će Izraela kao smeće zbog grijeha što ih je učinio Jeroboam i na koje je navodio Izraela. Vi znate kakav je grijeh Jeroboam učinio i na kakav je grijeh naveo Izrael? Na idolopoklonstvo, na štovanje drugih bogova, na štovanje idola. Izraelci su se zaveli, poveli za njim. Jao njemu. Dakle, navođenje na grijeh je bilo uvijek problem i ostalo i bit će. Ali jao onome po kome sablazan dolazi, kaže nam riječ Božja. Pogledajmo šta nam Novi Zavjet govori o sablazni. Isus govori o sablažnjavanju malenih, onih koji vjeruju u njega. Kada mi gledamo danas na društvo općenito, vidimo da stariji su ti koji bi trebali poučavati mlađe. Jel' ta? Mlađi ništa ne znaju, a ne znaju da ne znaju mnogi. Mnogi mladi misle da znaju sve, jel tako? To je veliki problem. Mladi ne znaju ništa. Pa makar i tinejdžeri bili, ne znaju ništa. Pa makar i malo stariji bili, ne znaju ništa. Zato je Bog dao ljude da imamo u društvu i starije i mlađe, jel tako? I onda stariji poučavaju mlađe i odgajaju ih i vode ih putem kojim im je ići. Poučavaju i riječima, poučavaju i djelima. Tako bi trebalo biti, ali tako, nažalost, nije. I zato imamo ovakvo društvo. Kakvo imamo? Međutim, ne samo da postoje mladi po godinama, fizički, nego postoje i duhovno mladi i stari po godinama. Neki čovjek može biti star po godinama, ali mlad u vjeri. Zavisno od toga kad je povjerovao u Isusa Krista. Dakle, postoje ljudi koji su stariji u vjeri i koji su mlađi u vjeri. Mlađi u vjeri znaju manje od onih koji su stariji u vjeri, bar bi tako trebalo biti. I onda bi ti stariji u vjeri trebali biti primjeri i uzori onima koji su mladi u vjeri. I sad je pitanje, kakvi su to primjeri i uzori? Da li su dobri primjeri ili loši primjeri? Da li ih potiču na pobožnost i dobra djela i ljubav i usmjeravaju putem Božje riječi
ili su loši primjeri koji ih zavode na grijeh, koji su im na sablazan. A jao svijetu zbog sablazni, kaže Isus. I postavlja se pitanje odmah nama svima ovdje da se suočimo sa istinama i sa samim sobom. Ko smo mi? Da li smo na primjer i ohrabrenje drugima u vjeri ili smo na sablazan? Jer ako smo na sablazan, jao nama, jao onome po kome sablazan dolazi. Postoji nekoliko načina osnovnih o kojima nam Biblija govori na koje možemo navesti drugi na grijeh. Prvo ću navesti bezbožan savjet. Možemo to i drugačije formulirati, ali evo teksta na temelju kojeg baziram ovu tačku. Kaže nam u Mateju 16:21-23 ovako. Kaže, otada poče Isus upućivati učenike kako treba da pođe u Jeruzalem da mnogo pretrpi od starješina, glavara svećeničkih i pismoznanaca, da bude ubijen i treći dan da ustane. Petar ga uzije na stranu i poče odvraćati. Bože, sačuvaj gospodine. Ne, to se tebi ne smije dogoditi. Isus se okrene i reče Petru, nosi se od mene Sotono. Sablazan si mi, jer ti nije na pameti što je Božije nego što je ljudsko. Petro, savjet je bio dobar, ali u ljudskim očima, ne u Božijim očima. Petar je potpuno zanemario Božju riječ i Božju objavu i povodio se za svojim samovoljnim mišljenjem. I tako je na temelju toga savjetovao čak i samog gospodina Isusa. Tebi se to, gospodine, ne smije dogoditi. Da li se ovaj problem može dogoditi nama? Kakve savjete mi dajemo? Dolaze li oni iz riječi Božje ili od ljudskih želja i samovoljnog mišljenja? A ako su od našeg samovoljnog mišljenja, naših želja, onda su naši savjeti na sablazan. A jao onome po kome sablazni dolaze. Mnogi ljudi ne čitaju Bibliju. Mi se zovemo vjernici i kršćani zato što mi čitamo Bibliju i slijedimo Bibliju. A koliko je čitamo i koliko je slijedimo? Kako možemo mi davati nekome savjete? Pazite, mi nismo savjetnici profesionalni, ali svaki dan dajemo savjet. Svjesno ili nesvjesno. Namjerno ili nenamjerno. I naši savjeti su ili na sablazan ili na blagoslov. Ako mi ne čitamo Bibliju svoju, ako mi ne proučavamo svoju Bibliju, ako mi ne znamo šta Biblija kaže o ovome ili onome pitanju, kakvi će naši savjeti biti? Savjeti tipa Petrovog savjeta. Bezbožni savjeti. Koji nisi u skladu s Božijom voljom i u skladu s Božijom riječi. Šta se onda dešava? Onda mi služimo Sotoni. Jer kaže ovdje Isus Petru, skloni se od mene Sotono. Jer je Sotona djelovao kroz njega. Budući da je zanemario Božju riječ i počeo savjetovati po svojoj volji i po svom samovoljnom mišljenju. Dakle, ako ti ne poznaješ dobro Bibliju, onda postoji velika opasnost da činiš ozbiljne grijehe svojim savjetima. Danas ljudi ne poznaju Bibliju. Danas je popularno da su ljudi vjernici. Popularno je da kažemo da smo vjernici, jel' tako? Međutim, ko danas poznaje Bibliju? Ko danas čita Bibliju? Ko danas proučava Bibliju? Poznajem ljude koji su dugo godina u vjeri, koji su jako inteligentni i pametni, koji vrlo slabo poznaju Bibliju, ali oni toga nisu svjesni. Da li vi znate kako se tumači Biblija? Da li vi znate kako se iz Biblije istražuje šta Biblija kaže o ovom i onome pitanju? Koliko poznajete šta Biblija kaže o bilo kojem pitanju s kojim se susrećemo u životu? Koliko poznajete? A vi dajete savjete svaki dan ljudima. Svjesno ili nesvjesno, namjerno ili nenamjerno. Kakvi su to savjeti? Može biti vrlo lako da su to savjeti koji su na sablazan drugima. Može biti vrlo lako da su to savjeti
kroz koje Sotona služi, kroz koji služimo Sotoni da zavedemo druge na grih. Ne znam, razmislite sami. Da li ste čuli ljude kako savjetuju drugi? Čuli ste sigurno. Da li ste analizirali da li je to savjet po Bibliji ili nije? Ja sam čuo mnoge vjernike koji savjetuju krivo. Drugo, dakle, prvo je bezbožan savjet. Drugo, kako možemo zavesti drugi na grijeh, sablazniti, je lažno učenje. Ovo je usko povezano s ovim prvim. Kaže nam u Rimljanima 16, 17 i 18, kaže: "Zaklinje vas, braćo, čuvajte se onih koji siju razdora i sablazni, mimo nauk u kojem ste poučeni, i klonite ih se, jer takvi ne služe gospodinu našem Kristu, nego svom trbuhu, te lijepim i laskavim riječima zavode srca nedužnih." Dakle, vidimo da postoje ljudi koji siju razdore i sablazni, mimo nauk, poučavaju krivo, krivi nauk, krivi učitelji. Takvih je puno. Takvih je puno. Sablazni dolaze, ali ja o onome po kome sablazni dolaze. Lažne nauke. Ne samo da ljudi naučavaju krivo, nego i reklamiraju one koji naučavaju krivo. Ja imam dosta friendova na Facebooku i pogledam da vidim šta ima novo. Da vidim reklamira li ko, propovijeda li ko evanđelje. Vrlo malo. Vrlo malo neko nešto propovijeda i vrlo malo neko reklamira prave učitelje. A zanimljivo je da ih dobar dio, dobar broj reklamira krive učitelje. Lažne učitelje. To je sablazan. To je zamka. To je stupica, to je spoticalo. I ne samo da reklamiraju lažne učitelje, nego razno razne grijehe. Sablazni dolaze, ali ja onome po kome sablazni dolaze. Mi možemo biti na sablazan ljudima bezbožnim savjetom, a možemo biti i lažnim učenjem. Jedan me čovjek, prijatelj, pita: "Kako ja mogu prepoznati koje je učenje lažno, koje je krivo?" Znate šta sam mu ja rekao? Ti ne možeš nikako. Zašto ne možeš? Zato što ne čitaš Bibliju. Jer da bih mogao prepoznati koje je učenje pravo, koje je krivo, ja moram da čitam Bibliju, da proučavam Bibliju, da dobro razumijem šta Biblija kaže o ovom ili onom pitanju. Danas to ljudi ne znaju. Nažalost, ne znaju. Danas možete ljudima propovijedati šta god hoćete. Oni ne znaju ocijeniti je li to pravo ili krivo. Ako želimo vidjeti je li nešto pravo ili krivo, na primjer je li neki štap pravi ili kriv, postavimo jedan prav pored njega i odmah vidimo koliko se taj drugi krivi razlikuje. Ako želimo prepoznati neko učenje je li pravo ili krivo, moramo dobro poznavati Bibliju da bismo mogli procijeniti da li je nešto pravo ili krivo. Malo je danas oni koji poznaju Bibliju. Malo, nažalost. I onda je vrlo lako da upadnemo u ovu zamku i da budemo na sablazan drugima. A ja o onome po kome sablazan dolazi. Bolje bi mu bilo da mu svežu oko vrata kamen, mlinski kamen, što ga okreće magare da ga bace u more. To bi bilo bolje. I svi ostali grijesi su na sablazan. Dakle, koji god grijeh da činiš, ti si sablazan. Ti navodiš druge da čine isto. Kaže nam u Hebrejima 12, 15 do 16 ovako. Kaže: "Pripazite da se tko ne sustigne od milosti Božije, da kakav gorki korijen ne proklija pa ne unese zabun i ne zarazi mnoge, da tko ne postane bludnik ili svetogrdnik kao Ezav koji je za jedan jedini obrok proda svoje prvorodstvo." Dakle, vidimo da neko može u crkvi, na primjer, postati gorki korijen. Na primjer, postati bludnik ili bezbožnik. I onda takav unosi zabunu i zarazu
i zarazi, čitamo mnoštvo. Ljudi se ugledaju na njega. Svjesno ili nesvjesno počnu opravdavati grijeh i počnu činiti ono što Bog zabranjuje. Zato je suštinski važno da u crkvi postoji crkvena disciplina. Šta je crkvena disciplina? Da se opominju oni koji griješe. I ako ne žele da slušaju, da se isključe iz crkve. Ali vidi problema. Danas kad govorimo o crkvenoj disciplini, ljudi ne žele da čuju. Pastori ne žele da čuju. Mi, kaže, znamo da to piše u Bibliji, ali mi to nećemo da provodimo. Otišli bi nam ljudi iz crkve. I šta rade? Gomilaju sablazan u crkvi. Njima je važnije da imaju ljude nego da se brinu za slavu Božju, za čistoću crkve. Njih nimalo ne plaši ove riječi što Isus govori o paklu. Nimalo ih ne plaši. Misle da će Bog njima progledati kroz prste. A Bog se ne daje smijavati. Tko šta sije, to će i žeti. Ko sije iz tijela, će žeti. Ko sije u tijelu, iz tijela će žeti propast. Isus nas ozbiljno upozorava da se obračunamo s grijehom u crkvi. Kaj budno pazite da ne nikne gorki korijen, ne zarazi cijelo mnoštvo. Budno moramo paziti. Niknut će gorki korijen, ništa je stalno. Ali ga moramo čupati kroz pokajanje, kroz opomene, kroz sankcije, kroz discipline. Ako to ne budemo radili, neće biti dobro. Osim toga, moramo paziti na svoje osobne živote. Jer Isus kaže, ako te oko navodi na grijeh, iskopaj ga. Ako te ruka navodi na grijeh, odsjeci je. Danas mi olako pristupamo grijehu. Pa Bog je milosti, pa Bog će nama oprostiti. A Isus tako ne govori. Dakle, otkud dolazi to učenje? Pa Bog je milosti, Bog će nama oprostiti. Ne dolazi od Boga, dolazi od Sotone. Isus kaže, odsjeci ruku, iskopaj oko. Jer ako ne iskopaš, bazit ću te upakao. Evo pogledamo neke grijehe koje danas čine ljudi. I ne samo da čine, nego odobravaju onima koji čini. Kaže nam ovako. Zato ih je Bog predao sramotnim strastima, žene njihove zamijeniše naravno općenje protunaravnim. Jednako muškarci, ostavivši prirodno općenje sa ženom, usplamtješe pohotom jedan za drugim, vršeći s muškarcima sramotne stvari, na sebi primajući pravednu plaću za svoje zablude. Danas imamo gej kršćane po crkvama. Imamo gej svećenike, gej pastore. I kako nisu smatrali vrijednim čuvati pravu spoznaju Boga, Bog ih je predao pokvarenom shvaćanju da bi činili što ne dolikuje. Puni su svakovrsne nepravednosti, pokvarenosti, lakomosti, zloće, obuzeći su zavišću, ubojstvom, svađom, lukavštvenom, pogmuklošću. Ogovarači su klevetnici, mrzitelji Boga, nasilnici, oholice, umišljenici, izmišljači zala, nepokorni roditeljima, nerazumni, nevjerni, bez ljubavi i bez milosrđa. Oni, iako poznaju odredu Božiju prema kojoj vršioci toga zaslužuju smrt, ne samo da to čine, već i odobravaju onima koji to čine. Ne samo da čine i da su loš primjer, nego odobravaju i navode druge da čine isto koji oni. Dakle, ozbiljne stvari. Ozbiljne stvari prema riječima Isusa Krista, a u shvaćanjima mnogih danas modernih ljudi, pa čak i mnogih vjernika, šala. I zadnje koje želim spomenuti su stvari koje neki smatraju grijehom. Dakle, kako možemo navesti druge na sablazan? Bezbožnim savjetom, lažnim učenjem, svim raznim grijesima, ali i nekim stvarima koje nisu same po sebi griješne, a neki smatraju da su griješne. Kaže nam ovako u 1. Korinčanima 8, 9-13.
Kaže, pazite da ne bi možda ta vaša sloboda bila spoticaj nejakima. Jer vidi li tko tebe koji imaš znanje za stolom u hramu idolskom, neće li se njegova savjest jer je nejaka izgraditi da jede žrtvovano idolima. Iz tvog znanja propada nejaki brat za kojega je Krist umro. Tako griješeći protiv braće i ranjavajući njihovu nejaku savjest, protiv Krista griješite. Zato ako jelo sablažnjava brata moga, ne, neću jesti mesa do vijeka da brata svoga ne sablaznim. Apostol govori o ljudima koji su imali znanje i koji su znali da meso žrtvovano idolima nije ništa. To što je nešto kurban, to što je nešto halal, to nije ništa. Jel? Nije meso začarano. Međutim, opasno je za one koji nemaju to svačanje i koji jedu to meso kao idolu žrtvovano. I onda oni tako griješe protiv Boga. Prema tome mi možemo činiti stvari koje same po sebi nisu uopće grešne. Ali ako drugi smatraju da su grešne, to može biti veoma opasno. Kaže nam u 1. Korinčanima 10.31.33, kaže, dakle, ili jeli, ili pili, ili drugo što činili, sve na slavu Božiju učinite. Ne budite na sablazan ni Židovima, ni Grcima, ni crkvi Božijoj. Kao što ja svima u svemu ugađam, ne tražeći svoju korist, nego što koristi mnogima na spasenje. Dakle, naš život više nije naš i ne pripada nam. Mi smo tu u službi Gospodu. On nas je otkupio i kupio za sebe da njemu služimo. I on želi da nas koristi, da mu služimo, da se riječ Božja proširi i da mnogi spoznaju istinu preko nas. Ali istina preko nas ne ide samo u riječima, nego onom kako mi živimo. Da li ljude potičemo na pobožnost ili na grih? Bezbožni savjeti, lažna učenja, svi drugi grijesi, grijesi govora, klevete, laž, zakletva, psovka, kao i svi ostali grijesi, ne samo da nanose posljedice onima koji ih čine, nego izazivaju sablazan drugima. Mogu prouzrokovati da se drugi povedu takvim lošim primjerima. Na kraju ponovimo još jednom ili sagledamo kako Bog reagira na sablast. Da li je to nešto ozbiljno ili neozbiljno? Kaže nam Isus, sin će čovječi poslati svoje anđele da pokupe iz njegova kraljestva sve zavodnike i bezakonike i bace ih u peć ognjenu gdje će biti plač i škrgut zubi. Kaže nam Daničić, odnosno Karadžić, prevodi ovako. Kaže, poslaće sin čovječi anđele svoje i sabraće iz carstva njegova sve sablazni i koji čine bezakonje. Baciti u pakao. Kako Bog reagira na one koji donose sablazne? Baca ih u pakao. Na tako Bog reagira na sablazne. On će po čitavom svijetu sakupiti takve sablazne. Sve one koji čine grijeh i navode druge na grijeh. On će sve to sakupiti i baciti u pakao. Ne može drugačije. Jer neće ovo zlo na ovom svijetu trajati do vijeka. Bog je dopustio određeno vrijeme. On poziva. On opominje. Ali doće vrijeme kada prestaje vrijeme milosti. I on će to sve skupiti, to sve smeće baciti u pakao. Sudbina onih koji izazivaju sablazni jest peć ognjena. Svijet je pun sablazni. Mnogi su oni koji žive u grijehu. Mnogi su oni koji zavode svijet da ne slijedi Boga, nego da slijede svoje želje, svoje samovoljno mišljenje. Radio, televizija, novine, glazba, škole, fakulteti, internet, religija, nauka. Sve su to sredstva preko kojih Sotona zavodi ljude na grih. Sotona je lukav, zavodnik sveg svijeta. On je zaveo Adama i Evu i zavodi ljude do dan danas. I u samim crkvama postoje sablast. I u crkvama postoje sablazni. A bilo bi bolje da svežu kamen, zavrati, da se bace u more, nego da sjede u crkvu. I neko može reći ovako, zar ću ja ići u pakao? Pa zar ja nisam se pokajao i prihvatio Isusa Krista za svog gospodara i spasitelja? Pa neću valjda ja u pakao? Pa šta ima veze što sam svojim primjerom navodio druge da kleveću, da teže za slavom, parama, užicima,
da se žene i udaju za nevjernike, da ne poštuju vlasti i zakone. Ako sam ohrabrivao ljude da ne moraju ići u crkvu, da ne iskazuju gostoprimstvo, da ne daju novac za Božju službu i tako dalje, zar ću ja opakao? Ja ne znam kako bi nas mogao ohrabriti ako činimo ovakve stvari. Ja nemam ohrabrenje za takve ljude. Ni za sebe samog. Jedino što možemo je da se što prije pokajemo. Ne bi li nam se Bog smilovao? Ništa drugo. Jer Isus dolazi da skupi sve zavodnike i sablazni da ih baci u pakao. Nama neće pomoći isprazne riječi. Isusova opomena o sablaznima je vrlo ozbiljna. Ozbiljne su i posljedice. Da li ćemo dozvoliti Bogu da koristi ove riječi i upotrebi naš život tako da on bude drugima na blagoslov i poticaj, na svetost, ili ćemo zatvoriti oči nad Božjim opomenama i slijediti svoje okorjelo srce. Šta ćemo učiniti? To je do nas, a naša budućnost zavisi od naših odluka danas. Jao svijetu od sablazni. Neizbježivo dolaze sablazni, ali jao čovjeku po kom dolazi sablazni. Gospode, molim te da nam iskažeš milost, da nam otvoriš oči, da nam otvoriš srca, da ozbiljno shvatimo ove tvoje riječi, da ozbiljno pogledamo na sebe i na svoje živote, da vidimo kako živimo, da li kao ludi ili kao mudri. Daj nam, Gospode, milost da se pred tvojim riječima pokajemo i da proslavimo tvoje ime. Molimo i zahvaljujemo ime Isusa Krista.